Doću, tu dođu. Lik male Linde Grob, znači to je mlađa kćer obitelji Grob, je velika obožavateljica predsjednice i ona se kao stalno s njom dopisuje i to, pošto se radnja događa još 2019. kada je gospođa Kolinda bila predsjednica, jednog dana stiže joj odgovor da će gospođa Kolinda posjetiti Dizmovo. Male Lindi tako će se ostvariti san. Njezin najveći uzor dolazi u mjesto. A mi ćemo, zahvaljujući tomu, prvi put bivšu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović vidjeti u glumačkim vodama. Bilo mi je super, moram reći. Malo sam se iznenadila kad sam dobila poziv i pa nisam puno razmišljala, jer mislim da u životu treba prihvatiti svaki izazov, sve što se nudi. Iskreno, došla sam se malo zabaviti ovdje. Ne znam kako će to publika primiti, ali nadam se dobro. Najveći izazov zasigurno je bio naučiti tekst, no svoj zadatak odradila bez pogreške. Moram reći da sam ga malo više improvizirala, svaki put nisam od riječi do riječi, jer ja ne mogu naučiti od riječi do riječi. Pa to jest bio najveći izazov i naravno nekako osloboditi se i biti prirodan pred kamerama, jer uvijek kad vidite kameru svi se malo udrvenimo i svi smo malo više neprirodni. Moram stvarno reći, oduševila nas je cijelu ekipu. Gospođa Kolinda je došla spremna, odlično odradila to što je trebala odraditi. Bilo je jako zima, pa je to još bio jedan faktor dodatni. Tako da je morala biti malo laganije obučena i ona i mala glumica Mija, s kojim je u sceni, ali je sve je prošlo odlično. Pišeš predsjednici. A to su. Gotovo svakodnevno malena Linda predsjednici šalje pisma. Tako je bilo i dok je gospođa Kolinda bila na čelu države. Jako puno i doista smo nastojali odgovoriti na apsolutno svako pismo. Ja se ovom prilikom ispričavam ako neko nije dobio odgovor, znači da je došao negdje do propusta u cijelom tom komunikacijskom kanalu, jer prvi dan kad sam došla u ured, rekla sam suradnicima svaki upit, svaki telefonski poziv, svako pismo se odgovara. Posebna mi je bila radost odgovarati upravo djeci. Poput mnoge djece i ona je željela okušati se u glumi, no za to ranije nije bilo prilike. Nisam imala glumačkog iskustva, ali sam uvijek recitirala i obzirom da sam ja na mojoj grobnišćini bila jedna od rijetkih koja je uspjela savladati hrvatski književni jezik još od malih nogu, onda sam uvijek vodila priredbe, konference. Pa mi baš nisu onda dopuštali da budem dio neke glumačke skupine, ali naravno to sam kao djevojčica silno željela. Nedavno se lik bivše predsjednice našao i na kazališnim daskama. U predstavi Predsjednici i can majstorski ju je utjelovila Ornela Vištica, a njezinu je izvedbu i Kolinda ocijenila odlično. Moram vam reći, dok sam gledala predstavu, morala sam samu sebe podsjećati, gle, ovo je satira, nemoj razmišljati, ja ovo ne bi nikad rekla, ja ovo ne bi nikad napravila. Mislim da je ona to sjajno odglumila. A pogledaš i predstavu, i nisam tako loše prošla, mislim, stereotipi koji su nakrcani u jednu predstavu. Ali ono, u konačnici kad pogledam dobro, ako su mi to najveći grijesi, bitno mi je da ja imam svoj integritet. Glumački izgled bivše predsjednice vidjet ćemo uskoro. A seriju Dar Mar možete pratiti od ponedjeljka do petka u 9:30 na Novoj TV.